Pozdrav, ja sam neinspektor Tomislav i u današnjem kratkom videu ću vam predstaviti Audi A6 u karavanskoj izvedbi. S-Line je paket opreme, automatski S-Tronic mjenjač, auto je prešao 131 000 km, izuzetno je očuvan, prošli smo ga s uređajem za debljinu laka, te nema odstupanja u odnosu na tvorničke mjere, to ću vam i pokazati. Što se tiče opreme izvana, tu bih vam istaknuo panoramski krov koji se otvara, matrix svjetla naprijed, znači adaptivni LED, stražnja LED svjetla, kamera za parkiranje 360, prednje stražnje parkirne senzore, ključ je slobodne ruke, znači keyless go, imate senzor mrtvog kuta, adaptivni je tempomat, i metalik je boja, odnosno perla bijela. Nemate neku ogrebotinu koju bi vam istaknuo, znači limarijski je auto jako uredan. Sad ću vam i pokazati sa uređajem za debljinu laka kako funkcionira u praksi kad se mjeri lak. Znači 123 mikrona, 129 mikrona, 111. Kad je nešto lakirano, onda to prelazi mjeru od 200 mikrona, u ovom slučaju je sve u redu. Znači samo se povuče kvaka i onda se auto automatski otključava, i s time da imate i Webasto, znači imate original ključeve plus Webasto, znači grijanje po zimi, tako da je zgodno da vas dočeka vozilo koje je već prethodno ugrijano. Tu bih iznutra istaknuo još sklapanje retrovizora na struju. Auto je jako lijepo očuvan iznutra, znači volan, sjedala, virtualni je kokpit, četverozonska automatska klima, imate i bežični punjač za mobitel, adaptivni tempomat kao što sam rekao, tu je znači bežično punjenje mobitela, tu su vam modovi vožnje, sad ćemo startati vozilo, auto se jako lijepo vozi, lijepo šalta. Imate i polugice za izmjenu brzina na volanu, ovdje tu, znači veća manja brzina, grijana su vam sjedala, razno razne potpore za vozača, i zgodno je što imate 360 kameru za parkiranje, tako da s te strane to ok, jer je auto dosta velik. Idemo na stražnji dio vozila, tu je individualna klima, imate ovdje otvor za skije sa naslonom koji se sklapa, također sve jako uredno, straga. Ovdje vam je prednji dio krova otvoren, a dupla je panorama, znači za prednji i za stražnji dio, i s time da imate rolo ako želite navući da vam ne smeta sunce. Znači zatvara se na struju, znači kao što smo rekli otvor za skije, i ovdje je dosta zgodno za oboriti sjedala samo s jednim potezom. Auto će vam već danas biti dostupan na neostar.com. Možete ga financirati putem leasinga na period od 7 godina. U cijenu vam je uključeno premium jamstvo, prijenos vlasništva. Znači vozilo smo provjerili s uređajem za dijagnostiku, tako da to s vama prođemo još jednom kad dođete pogledati vozilo. Znači i s uređajem za lak i dijagnostičnim uređajem kako biste lakše donijeli odluku o kupnji. Hvala vam na gledanju i vidimo se na probnoj vožnji. Pozdrav!